Lijep pozdrav. Puno puta ste me pitali gdje biste držali neki novac kojeg sad imate malo viška. Trenutno vam ne treba, ali će vam zatrebati za nekoliko mjeseci ili za godinu dana. A istovremeno željeli biste dobiti malo veću kamatnu stopu nego ono da držite samo novac na tekućem računu ili da ga oročite. E, u ovom videu daću odgovor na pitanje gdje uložiti novac tako da dobijete ipak veću kamatnu stopu nego da držite novac u banci. U drugom videu daću objašnjenje kako je to moguće imati veći prinos, odnosno zaradu, nego što vam daje banka. A u trećem videu pričat ću i o rizicima ovakvog ulaganja i ono što ako se sad to isplati, a što ako za šest mjeseci dođe do neke promjene, što učiniti ako jednostavno takvo ulaganje više ne bude isplativo. Sad je 2023. godina i zadnjih nekoliko godina kamatne stope na našim tekućim računima na oročenu štednju bankama su bile izuzetno niske. U najvećim hrvatskim bankama najčešće su bile do 0,1%. I mi do sada nismo imali zadnjih godina neku opciju ulaganja nekog novca na kraći rok a da prinos bude veći. Vi koji pratite moja videa, vi vjerojatno znate da ja ulažem u dioničke ETF-ove. To su oni ETF-ovi koji imaju niske naknade i ulažu najčešće u dionice svjetskih, američkih, evropskih kompanija. Ali to je ulaganje na dugi rok, na 20-15 godina i oni imaju na taj dulji rok zaista onako velik prinos od otprilike čak i 10% godišnje. Ali na kraći rok nitko ne može garantirati da se neće dogoditi neka kriza zbog kojeg će vrijednost našeg uloga u tim fondovima pasti 20 ili više posto. Inače, takve krize vam se događaju u prosjeku svako nekih 4 do 5 godina. Jedna takva se upravo dogodila prošle 2022. godine. I sad zamislite da ste vi uložili vaš novac godinu dana ranije i nakon godinu dana vi ste izgubili 20 posto. Zato ulaganje u dioničke ETF-ove nije za one koji ulažu na kraći rok. Odnedavno postoji mogućnost kratkoročnih ulaganja za koje godišnje možete dobiti prinos od 2,5% i više bez oročenja novca. Tu mogućnost nudi Finax pod opcijom koja se zove Pametni depozit. U opisu ovog videa stavit ću vam link gdje možete prouzeti aplikaciju Finaxovu. I moguće je da će se u budućnosti biti sličnih proizvoda samo me pratite na društvenim mrežama, obavijestit ću vas stavit ću obavijest koji su to proizvodi i opisat ću ih kad se pojave. A kako funkcionira ova nova vrsta ulaganja, nova opcija koja nam se nudi pogledajte u sljedećem videu.